Malinsije po ocu Peruanka i Kineskinja. Mateus Ovotac je Portugalac. Njih dvoje su, recimo to tako, odlični primjeri vrlo šarolikog, uveliko izmješanog, rasnog i etničkog porijekla mnogih mladih Amerikanaca. Malins je po majčinoj strani, Irkinja, Njemica, Francuskinja, Indijanka. Mateusova majka je mješavina Haićanke i američke Crnkinje. U Sjedinjenim Državama postoje četiri ključne grupe ili klasifikacije. Bijelci, Crnci, Azijati i Indijanci, uglavnom temeljene na boji kože. Mnogi sociolozi, među njima i William Frey sa Instituta Brookings, smatraju da je klasificiranje ljudi na taj način zastarjelo. Mislim da je određivanje rase, vezano za boju kože, neka vrsta povijesnog presedana i da je to u sadašnjim okolnostima stara, prevaziđena klasifikacija. Ako razgovarate sa biolozima, oni će vam reći da je jako malo bioloških razlika između osoba iz te četiri grupe, dodaje Margaret Sims sa Instituta Urban. Ona smatra da je određivanje etničkog porijekla jednako problematično kao i definiranje rasnog, ali da je generalno vezano za zemlju porijekla, pretke i jezik. Primjera radi. Hispanik je osoba čije se porijeklo vezuje za zemlje koje je Španija osvajala i kojima je upravljala, zemlje španskog govornog područja. A Hispanik može biti bijelac, crnac, azijat, tako da i definiranje etničkog porijekla je vrlo komplikovano, ističe gospodin Frey. Rekao smo, broj mladih, multirasnog i multietničkog porijekla u Sjedinjenim Državama brzo raste. Najviše ih je na univerzitetima i koleđima gdje pokušavaju steći obrazovanje i iskoristiti mogućnosti koje njihovi roditelji i bliži preci nisu imali. Rita Zank, studentkinja Univerziteta Maryland, će reći. Za mnoge od nas dolazak na koleđ je po prvi put ulazak u sredinu, punu različitosti i potpuno drugačije okruženje od onog u kojem smo dotada odrastali. Rita je rođena u Sjedinjenim Državama i Amir i Munir. Studenti također su rođeni Amerikanci. Amir za sebe kaže, kao prvo, određujem se kao musliman, a zatim po tome gdje sam rođen i odrastao. Ja sam musliman američko-bengalskog porijekla. Za Ritu i pitanje šta je ona Kineskinja ili Amerikanka je više od simboličnog. Ja sam zaista i jedno i drugo. Ne mislim da moram odabrati. Ružno je osjećanje biti prisiljavan da se izjašnjavaš po boji kože ili po etničkom porijeklu. Mogu se trsiti da sam Amerikanka, ali ne vidim ništa loše u tome što se osjećam i jedno i drugo. Takav način razmišljanja i određivanja prema vlastitom porijeklu vjerovatno će biti opća karakteristika generacija koje dolaze. Sada je u Sjedinjenim Državama među djecom starosti od 3 godine manje bijelih nego djece drugog rasnog ili etničkog porijekla. I kako ti trogodišnjaci budu odrastali i kako budu pristizale nove generacije i kako one budu starile, Amerikanci će sve više i više biti rasno i etnički složeniji, izmješaniji, kaže na kraju gospodin Frey.